da bude kandidiran za bilo koje od ovih mjesta. Prema našem poslovniku potrebno je sakupiti 50 potpisa za kandidiranje za bilo koju funkciju vezanu za ova tijela HIP-a, osim za funkciju predsjednika, ne zato što želimo zaštititi predsjednika od kandidata, od druge kandidature, nego naprosto zbog digniteta same te funkcije. Tu bi trebalo skupiti 1/4 potpisa od prisutnih zastupnika. Prema tome, ova lista koju će gospodin Ljubičić pročitati, ona je samo prijedlog središnjih tijela stranke koji se može nadopuniti i za koje će biti vremena da se nadopuni ako će biti kandidature, jer ćemo staviti dovoljno vremena da se ti potpisi prikupe. Još samo 2 napomene. Prvo, za sva mjesta mi smo predložili više kandidata nego li se bira. Dakle, i za dopredsjednike, i za članove malog vijeća, i za nadzorni odbor, i za časni sud. Za rizničara smo predložili samo jednog kandidata, naprosto zato jer nismo mogli pronaći adekvatnu osobu, što ne znači da možda netko neće ovdje predložiti. Što se tiče predsjednika HIP-a, sam predsjednik bi bio najsretniji da postoje protukandidati, međutim, iz više razloga ih nema. Ja ću reći samo 2. Prvi je razlog što nitko ne osjeća ili nema tu ambiciju da se sada natječe za to mjesto, jer vjerojatno procjenjuje realno svoje mogućnosti. Drugo, mislim da je naš predsjednik stranke na neki način i simbol te stranke u svakom smislu i da je njegova kandidatura upravo ovako plebiscitarna na neki način nešto što je isto na razini i simbola i signala, i to je jedini razlog zbog kojeg mi nismo predlagali nikoga, jer smatramo da je i kao politička figura i kao sve ono što je do sad i kako je vodio stranku, to čovjek koji ima našu unisonu zajedničku potporu. Ali to ne znači ako netko među vama se želi kandidirati za mjesto predsjednika da to ne mora učiniti. Evo, ja bih sada, to su ta kratka obrazloženja, ja bih sada zamolio gospodina Ljubičića da on pročita sve kandidate polako za svako mjesto i iza toga mislim da onda slijedi pauza, tako? Da, pauza, pa ćemo doći. Sukladno članku 14 pravilnika o radu općeg sabora HIP-a, malo vijeće HIP-a za središnja tijela predlaže sljedeće predstavnike. Predsjednik HIP-a, prijedlog profesor dr. Miroslav Tuđman. Dopredsjednici HIP-a bira se 5. Predloženo je 8. Prvo, predsjednik Jadranko Barišić, doktor medicine, grad Zagreb. Pero Čorić, diplomirani inženjer, Vukovarsko-srijemska županija. Admiral Davor Domodje Plošo, grad Zagreb. Magistar Nenad Ivanković, grad Zagreb. Barbara Kovačić, profesorica, Splitsko-dalmatinska županija. Nino Mogorović, Istarska županija. Magistar Željko Začić, Zagrebačka. I Mate Vučić. Za rizničara bira se 1. Predložen je samo jedan iz ovih razloga koje je već gospodin magistar Ivanković spomenuo. Ante Zovko, predstavnik dijaspore Njemačke. Malo vijeće HIP-a bira se 10 članova. Po abecedi ću pročitati prijedlog maloga vijeća. Magistra Marija Ljiveš Letica, doktorica medicine. Splitsko-dalmatinska županija. Emilija Čutić-Gorić, doktorica medicine, Šibensko-kninska županija.
magistar Niko Dedić, Zagrebačka županija. Jadranka Delić, diplomirani pravnik, Karlovačka županija. Danijel Jurjević, Ličko-senjska županija. Željko Malinac, diplomirani inženjerista, Sisačko-moslavačka županija. Anton Mateš, akademski slikar, grad Zagreb. Aladar Meciger, grad Zagreb. Josip Palević, diplomirani ekonomista, dijaspora SAD i Kanada. Ivo Šimunović, ekonomista, Dubrovačko-neretvanska županija. Marijan Štepanec, diplomirani ekonomista, Brodsko-posavska županija. Profesor dr. Sečko Tomas, Osječko-baranjska županija. Goran Vukosović, diplomirani inženjer strojarstva, Splitsko-dalmatinska županija. Ante Želić, profesor Šibensko-kninska županija. I akademik Mirko Želić, grad Zagreb. Ponavljam, 15, biramo 10. Nadzorni odbor bira se 7 članova, predlažemo 10 kandidata. Prvo, Mihael Bičak, Međimurska. Anica Ćosić, grad Zagreb. Tihomir Čuljak, Osječko-baranjska. Branko Gušac, Splitsko-dalmatinska. Ivan Dolečić, Ličko-senjska. Frane Grelić, Zagrebačka. Fabijan Katavić, Šibensko-kninska. Tomislav Pensa, Primorsko-goranska. Predrag Rojnić, Istarska. Marija Šekelja, grad Zagreb. Za časni sud bira se 3 člana, predloženo je 4 kandidata. Dr. Željko Bakajić, grad Zagreb, Stipe Biluš, Šibensko-kninska, Ivan Markota, Dubrovačko-neretvanska županija, Krasnodar Lora, grad Zagreb. Kroz sljedeći 35-40 minuta molim vas Evo, ja se zahvalim kolegi Ljubičiću. Sada budite samo još strpljivi. Evo, sad je na mojoj uri 20:02. Predvidjeli smo pauzu za skupljanje potpisa od 45 minuta. Medite, još imamo nekoliko stvari za reći i istodobno bi se okrijepili za to vrijeme. To znači da bi pauza mogla biti u pola 3, malo će biti dulje, u pola 3 bi se opet svi morali ovdje naći i sad da vam dadem upute u vezi sa kandidaturama. Svako onaj ko se želi kandidirati za bilo koje od ovih mjesta može to učiniti u ovoj pauzi do pola 3, s time da prikupi 50 potpisa od nazočnih izaslanika, dakle izaslanika koji su ovdje. Drugo, kandidatura je valjana ukoliko su valjani i ti potpisi, a da bi ti potpisi bili valjani, mora uz njih na formularu koji će se dobiti stajati ime i prezime, broj akreditacije, podružnica ili ogranak iz kojeg dolazi izaslanik i vlastoručni potpis tog izaslanika. Sljedeće, kandidacijske liste, dakle kad neko prikupi tih 50 poteza, onda mora u pola 3, dakle do pola 3, predati to gospodinu Mati Ljubičiću koji je predsjednik kandidacijskog odbora. Znači ovdje na stolu. Nakon toga kandidacijski odbor će uvrstiti te nove kandidate na liste i onda će se izraditi zajednička lista koja će biti po abecednom redu i to ćete vi dobiti u trenutku kad ćemo pristupiti glasovanju. Evo, to je ono što ja imam za reći. Dakle, sada prikupljanje potpisa i osvježenje u American Bar hotelu. Točno u 14:30 počnemo.
malo tišine da čujemo njegove riječi pjesme. Dame i gospodo, dragi prijatelji, evo mi nastavljamo s radom. Sada bismo pristupili proceduri utvrđivanja konačne kandidacijske liste za sva središnja tijela stranke koja danas biramo. Ja bih bio slobodan nakon što gospodin Ljubičić vas obavijesti o dodatnim novim kandidatima, dakle cijeloj listi, da onda ukratko navedem naputke o glasovanju jer ima nekih stvari koje su važne da bi glasovanje bilo uspješno, a nakon toga ćemo krenuti sa raspravom koju smo i najavili nakon ove procedure. Za to vrijeme će izborna komisija prirediti liste za glasovanje i onda te liste ćete dobiti i onda ćemo pristupiti glasovanju. Dakle, molim sada gospodina Ljubičića da pročita kandidate za sva stranačka tijela od predsjednika do časnog suda. Prvo bi krenuli sa gospodinom predsjednikom. Kandidat za predsjednika HIP-a, profesor dr. Miroslav Tuđman. Za dopredsjednike HIP-a, koji se bira 5, pored 8 predloženih od malog vijeća, skupila je dovoljan broj potpisa i gospođa Katica Poros iz Zagreba. Tako da bi lista glasila Jadranko Barišić, Pero Žorić, Milorad Tomazet, Nenad Banković, Barbara Kovačić, Mate Ljubičić, Nina Mogorović, Željko Sačić i Katica Poros. Rizničar HIP-a bira se jedan, nitko se nije pored gospodina Anta Zdolka javio, na tome ostaje samo gospodin Ante Zdolko, dijaspora Njemačka. Za malo vijeće HIP-a bira se 10, a pored 15
134. Biće usklađeno, nisu još u abecedi svi, ali bit će na listicima po abecedi, ja ću pročitati kako imam ovdje zabilježeno. Magistra Marija Bilić-Letica, Emilija Čupić-Golić, magistra Nikola Dedić, Jelanka Delić, Daniel Jurjević, Željko Malinac, Anton Mateš, Aladar Menciger, Josip Pavelić, Ivo Šimunović, Marijan Štepanec, Srećko Tomac, Mato Mauka, Zagrebačka, to je čitam županije za ove naknadno upisane, David Žić, Istarska županija, Ernest Stamač, Splitsko-dalmatinska, Ante Medak, Zagrebačka, Ivan Božek, Zagreb. Goran Vukosavić, Ante Zelić, akademik Mirko Delić, to su od ovih 15 kandidata za 10 mjesta u malom vijeću HIP-a. Nadzorni odbor HIP-a. Od 7 članova koje trebamo izabrati imamo 13 prijava, 10 od maloga vijeća i 3 doknadnih. Mihael Bičak, Anica Ćosić, Tihomir Čuljak, Branko Glušac, Ivan Gomerčić, Frane Berić, Fabijan Katarić, Tomislav Pensa, Predrag Vojnić, Marija Šekelja, Snježana Nakić-Tosić, Splitsko-dalmatinska, doknadna, Lukas Malor, Grad Zagreb, Jozo Smiljanić, Grad Zagreb. Časni sud, biraju se 3 člana za časni sud. Malo vijeće predložilo 4 i još se je prijavilo 3. Željko Baklajić, Stipe Biluš, Ivan Markota, Krasodar Gora, Joško Pivac, Splitsko-dalmatinska, Stjepan Hanžić, Grad Zagreb i Stjepan Ljukić, Grad Zagreb. Javnu ispriku jednoj kolegici koje je dokumenti zakupili, pa ovom prigodom se molim da nam se oprosti što je taj papir se zakupio. Ja se zahvaljujem kolegi Ljubičiću, a sada bih vas zamolio da dizanjem ruku potvrdimo ove kandidacijske liste i da se onda ovaj odbor može povući i pripremiti liste za glasovanje. Ko je za ove liste? Hvala lijepo. Mislim da je to aklamacijom jer tu nemamo sad više šta protiv, ovo je bilo većinski, dakle, i gospodin Ljubičić, ja bih sad molio da radite to u proceduru da se čim prije pripremi za glasovanje. Dopustite mi sada da, hoćemo li sada učiniti ovako, nakon što smo usvojili ove liste, postoje 2 mogućnosti, da odmah pređemo na onu raspravu koju smo preskočili, ili da ja sad dadem upute o glasovanju, ali bojim se da je možda bolje kad dobijete liste kad će biti to svježije nego da ne zaboravimo pola toga. Jer se slažemo da onda kad dobijemo liste prije samog glasovanja da onda budete upute. Evo, ako se s tim slažemo, ja bih prešao onda sada na ovu točku dnevnog reda rasprave. Moram reći da po poslovniku je predviđeno, imate poslovnik na koji način se može replicirati, na koji način se može raspravljati. Apeliram na sve da rasprava ne bude dulja od 2 do 5 minuta maksimalno i da doista budemo racionalni, da raspravljamo onome što je novo, što je svrsishodno, naravno niko nije spriječen u tome. Još jedan ponavljam, svatko ko želi raspravljati može to učiniti tako da se pismeno ovdje prijavi. Imamo jedan broj prijava, pa bi ja s time krenuo. Ukoliko ne bude preveliki interes za raspravu, onda ćemo taj dio pauze koja bi tada nastala ispuniti još sa našim programom koji smo predvidjeli za takav slučaj. Hvala vam lijepo, a sada ja se ispričavam, nisam siguran da li je baš po redu složeno, ali čini mi se da je doktor Damir Kravar iz Dubrovačko-neretvanske županije se pojavio.
ispričavam se, molio bi da se onda pripremi gospođa Vjera Lopin iz Črnomerca u Zagrebu. Cijenjene dame i gospodo, predsjedništvo, ja vam donosim tople pozdrave sa Prvog jugla Hrvatske iz Dubrovnika. Donosim vam tople pozdrave iz amputirane, rekao bih, županije Dubrovačko-neretvanske. Mi smo naime, putujući na ovaj sabor, morali 2 puta platiti putovnice. I to uglavnom od naše hrvatske policije. A sad na povratku vjerojatno, ako saznaju gdje smo bili, morat ćemo i kopere. Ja vas lijepo pozdravljam i ispričat ću jednu zgodu koja se je dogodila prije 52 godine. Mi sam u susretu sa pokojnim predsjednikom Tuđmanom razmijenio jednu rečenicu koju bi rado ponovio. Ona na neki način pokazuje jednu vertikalu, jedan kontinuitet stvaranja Hrvatske države od onda pa do danas. Predsjednik Tuđman je govorio u Hrvatskoj državi sa svojim granicama, sa svojom vojskom, sa svojim novcem i tako dalje. Nama je to bilo tad nešto kao nemoguće, nešto što vrlo teško može ostvariti. Međutim, slušali smo ga opet u počinu. Poslije toga sam ja kao liječnik govorio, a onda, vjerujte, nije bilo lako za govornicu, to je skoro bilo ravnosno pismo na neki način. O malom natalitetu Hrvatske koji ima nas i bolje i tako dalje. Pa smo poslije tog sabora, predsjednik, tada Niko Tuđman, je potražio da se upozna. Onda je uglavnom, kako se sjećam sad, kako su 32 godine, na razgovor uglavnom tekao ovako. Onda je bila himna, sjećamo se svi, malo stari, od Vardara pa do Dunava. Ja sam rekao, čujte, ovo je perfektna ideja Hrvatskoj državi, borit ćemo se za njim sigurno, ali neće biti lako ni za ove himne koja se i dan danas pjeva. Onda smo došli do zanimljive rečenice. Biće potrebno napuniti 2 čaše. Jednu sa krvi, a drugu sa kapljicama od znoja hrvatskih građana. I došla je 90. Potekla je ta gorka, ta rijeka naših snova i